Dakle, razgovaramo malo o sadržaju tog dokumenta, do koje je došlo zato što je gospođa Đurđević, kako je vrijedna, dakle, metodična, da se nije mogla dopustiti da samo tamo na taj javni poziv da svoje ime i svoju karijeru, što je već jako puno, nego da da nekakav program rada kao da formira hrvatsku vladu. Dakle, dotle je dovela ta farsa sa javnim pozivom. Naravno da predsjednik Vrhovnog suda nema ovlasti provesti jedan postupak. Ja recimo očekujem predsjednica da bude stroga, da ima vrlo visoke kriterije prema sebi i prema ostalima, mislim da razumijete što mislim o tome, da ukoliko se netko razgalabi kao pijan s Vladom i sa Kranđijom, da protiv njega pokrene disciplinski postupak, što nikada nismo do sada vidjeli, jer ruka ruku mije, a lice oba dvije, to ja očekujem od osobe i dobro je da je izvan sustava. Međutim, upravo zato što taj program nije čitao nikako osim nje, mene, vas i navodno Plenkovića, jer ljudi se s time, kako da kažem, ne žele zamarati, odnosno svjesni su da to nije realno. Ali kako gospođa Đurđević je jedna vrijedna motorična osoba, meni njezina karijera dovoljna i sve ono što je radila, budem uvjeren da je ona itekako dorasla poslu predsjednice Vrhovnog suda, jer ako je jedan potpuno neiskusan i nekalibriran političar kao Plenković u trenutku kad je postajao premijer zimovog iskustva, uspio postati ovako famozan i sjajan premijer, onda i osoba sa toliko iskustva, kao što je gospođa Đurđević, može raditi jedan posao koji je ipak manje složen od posla predsjednika vlade. Ako mi razumijete što sam htio reći. Sa jezikom odnosu. Da ponovno politika bira suca, drugim rečima HDZ. Znači ona je za to da HDZ bira suca, a HDZ protiv. Mislim, to je Plenković predbacio, ne? To nema neke odluke. Naravno, ona se ne zalaže za to. Plenković mulja. I sutra će naći neki novi razlog, umjesto da kaže koji je pravi razlog. To čak nije ono što je ja predlažem, ne? Ali ja predlažem, ja predlažem. I ovo nije stvar koalicije, i infantilno je gledati na ovu stvar kao pokušaj razbijanja koalicije. To je jedna posesivna infantilna dječačka pozicija. Hoćeš mi razbiti koaliciju? Neću. Nemam tu namjeru i nemam te mogućnosti. Dakle, koalicija koja se drži u bavljenom zubu nije nastala na ovoj tematskoj točki izbora predsjednika Vrhovnog suda.